Cijenjeni gledatelji Prvog TV, dobro vam jutro iz Sarajeva s Košarskog stadiona. Danas je veliki dan za katolike, ali i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Upravo s ovog mjesta Papa Franjo će danas govoriti svetu misu, a on u Sarajevo stiže u 9 sati. Vjernici pristižu iz cijele regije, a čuje se molitva i pjesma. Iz Mostara se krenulo u ranim jutarnjim satima, a pogledajte kako je bilo. Ovaj događaj, uzbuđenje je za sve nas i od uzbuđenja nismo mogli ni spavati, tako da možda 2 sata samo smo spavali. To je svakako veliki događaj za sve Hrvate, katolike u Bosni i Hercegovini, posebno za nas studente teologije. Evo, ipak Papa je tu među nama i da će to biti jedan značajan doprinos jednoj stabilizaciji šire ove naše društvene zbilje i da će donijeti neke nove poruke ne samo za nas Hrvate i katolike, nego i za druge narode. Zasigurno puno znači svaki vjernik, svaki građanin Bosne i Hercegovine treba biti ponosan na tu činjenicu i svakako jedna velika stvar, dakle, za sve nas. Sunčan je dan i vrijeme je toplo i vedro. Očekuje se više od 60.000 vjernika prema riječima organizatora. Vi ostanite uz program Prvog TV i gledajte uživo prijenos današnjeg posjeta Pape Franje Sarajevu, odnosno Bosni i Hercegovini.